Ko je ljepši, Ana Ivanović ili Marija Šarapova? Ančicu, uvijek. Znači, kako si politički. Ne moraš ti s jednom riječi odgovarati, možeš ti ono, malo i šire, kako god hoćeš. Misli li da je realno što neke njezine kolegice, uključujući nju, guraju priču o jednakim nagradama muških i ženskih, obzirom da su muške dosta više gledaniji? I da i ne, veliki problem to što su oni jesu gledaniji je zato što uvijek u 90% slučajeva muški među dobije top termin. Što je sigurno jedan od razloga što imaju veću gledanost. Opet nije, na neki način nije fair i nije ono equal. To je isto nešto čemu se VTA stvarno bori da bude, imamo više prime time, ali to je proces.